Žuna jednako kljuje. Grč zjeva rasteže lice, a zvona dosadno bruje. Po šumi sunčane pjege, cipele nečije škripe po putu. Za rodne brijege, gdje vina jesenja kipe, misli mi odlječu trome. Teške kaplju minute s lišćem jesenjim. Svome brijegu ljepšuju skute. Vrsi drveća šume, ja slušam jeca je tupo. Oh, kako je uz tuđe drume ginuti bolno i glupo. Cijelu je zimu cvala u meni, livada jedna luda od sreće. Na nebu modri val još se pjeni, u gudorama diše cvijeće. Okud da pognam, kojim smjerom, do čuda trave, čudo očiju. S Ivančicom i kaloperom sjest ću u žutu proljetnu kočiju. Pa nek nas traži potok zelen, nek mrav nas traži viče. Stoj, da nas zaustavi, ne daj Bože. Gazi proljeće kao mlad jelen, al zbog te bajke lik me tvoj još strašnijom samoćom prože. Kiše pjevaju na jablanima, sanjam, propada nebo. U lišću piruju zvuci, neukročeni uznici. Zvona su svjetla pala u vodu, i cvile oči dubine, i tutnje bubnjevi s neba. Kiše pjevaju na jablanima, sanjam, propada nebo. Mrak je. Na dnu šume iz malena vrela kaplje tromo voda i tih grgolj stoji. Korituje na rub njema sjena sjela, pa u miru gluhu zvonke kaplje broji. Kada kaplja pane, ko od bolna srha, svaki list se njiše. Ide šum od zemlje sve do zelen vrha. Tiho, tiho, tiše. Čeka narod cvijeća, paprati i boba, očima punim sanka. Ona sjena sada lagano je ruku digla s kamen ruba, pa joj na dlan meki šutke voda pada. Svjetnjak svijeću gasi, sklapa modre oči, otočnica plava. Ispod crnih krila gluhe ljetne noći, šuma tvrdo spava. Maćuhica. Crna kao ponoć, zlatna kao dan. Maćuhica čuti ispod rosne vaze. U kadifi bajne boje joj se maze. Misliš, usred jave procvjetao san. Zato je i zovu nježno, noć i dan. Naše gospođice kada preko staze starog parka ljetne sjene sjetno gaze, ispod vrelog neba modrog kao lan. Kao smrt tamna, kao život sjajna. Maćuhica cvate, ali ne miriše. Ko ni njezin susjed, kicoš tulipan. No u hladnoj nevi čudan život diše, zagonetan, dubok, čaroban ko san, a kroz baršun drhti jedne duše tajna. Grane se mirisno njišu i dišu njene zelene grudi. Na nju se lijeva pun zlata, sunčani katarakt. I pjeva puno ptica ko puno srebrnih žica, a žuna udara takt. U travi se cvjetovi smiješe, a vjeverica sluša jutarnji glasni pjevača i veselo, veselo pleše i skače. Jedva se luči rasplamsale, ali ono čudo, eto iz njih izlaze domaći, upravo kao da je na kućnom ognjištu. Iskakuju iz vatre sve ukolo u snijeg, a za njima iskre frcaju na sve strane u tamnu noć. Milo je baki, gotova bi proplakala od milinja što je ne ostaviše samu na putu. Oni se kupe oko nje, smiju se i zvižde. Mladoj vrbi, vjerit ću se s tobom u proljeće, kad trave narastu, i pjevat ću u krošnji tvojoj o zrcalu rijeke. Njihat ću se s tobom ko s djevojkom u naručaju po staklenoj livadi neba. I prenijet ću zemlju u njihaju tvome k nama, na oblake bijele. Tajanstvena ruža, u mome tajnom vrtu čuti dreka, rogubornog vijeka.
Sjajni majevi kroz miris lebde uz rijeku meda i mlijeka. Oj, snovi mog života, modri krajevi, jer duša moja bašta je daleka. Visok zid je čuva, sfinga i zmajevi. Tud šeta draga žena, duše jeka, a njenim bićem struje sveti gajevi. Zoveš li se Cintija? Si bila? Kakvog li si lika, ne znam reći. Znam te kao sebe i nemam te za te riječi. Kao sanak diraš moje zijene, ne znam što si. Djevojka ili vila, o tajno moga vrta, o ružo moje sjene. Oni imaju visoka čela, vijorne kose, široke grudi. Od gromora njina glasa šuma i more se budi. A kada rukom mahnu, obzori svijeta se šire i bune i prodiru uvis u etire. Ali za svoju snagu oni su zahvalni patnji, bijedi, sužanjstvu, gladi i njenoj crnoj pratnji. Oni imaju snagu vjere što živi u smaku i vrelo svjetlosti što tinja u mraku i sunce u oblaku. Oni imaju polet orlova, srčanih zračnih ptica, oni poznaju pjesmu naših najdubljih žica. Uzdužni piloti, nebeski piloti, za svijetu slobodi, za svijetu ljepoti, ljudi svojih dijela, djeca svojih ruku, rođena u plaću, sazrela u muku. Njina muška desna neprestano zida dvore čovečanstva, dom Prometeida, gdje tinja savjest kao iskra sveta, oko njih se kupi orijaška četa za slobodu prava. Ali u samoći njihova je glava ispravna i čista povrh mračne rulje, gdje ih ne razumiju glupani i hulje. Kao vršak divnih zelenih jablana, režući do munje vedri obzor dana. Tako uistinu do njih vode puti, gdje se pojas rijeke u dolini sluti, gdje se sitno cvijeće plavi, ruji, žuti, nagnuti u ponor nebeskoga svoda, dok crvena jesen drumovima hoda. Mi stupamo bijelim dolom u tišini, oni sami, gordi, dršću u visini. Muče žednu zijenu ili revnu opnu, što ne mogu da nas u vis popnu. Povrh njina vrška gdje se pjesme gnjezde, samo vile lete ili bure jezde, a nad njima sunca, samo zvijezde, zvijezde.